Dobar dan, poštovani gledatelji, ja sam Ivan Katavić, u Dnevniku 1 gledajte. U Sarajevu se održava regionalna konferencija Sarajevo Migration Dialogue. U Vukovaru se obilježava dan sjećanja na stradale u opsadi grada 1991. godine. Afganistanu preti glad, upozoravaju dužnosnici UN-a. U kantonu Sarajevo počelo cijepljenje trećom dozom. U Sarajevu se održava regionalna konferencija Sarajevo Migration Dialogue, na kojoj sudjeluju ministri iz regije, predstavnici Evropske unije i međunarodnih organizacija. Kroz ovu konferenciju, kako je najavljeno, želi se ojačati suradnja i partnerstvo u regiji za učinkovito upravljanje migracijama. Izvještava Hatka Nezirević. Brojni evropski regionalni zvaničnici prisutni su na ovoj konferenciji koju je organizovalo Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine, a cilj je razmjena ideja i iskustava kako bi se ojačale granice i efikasno, zapravo kako bi se efikasno upravljalo migrantskom krizom. Razgovarat će se o konkretnim problemima kroz 3 panela, a to je upravljanje migrantskom krizom, kako ojačati granice, te koje su ideje u rješavanju ove migrantske krize. Kao što sam kazala, na konferenciji učestvuju brojni evropski i regionalni zvaničnici, a ono što smo čuli od domaćina to je da je Bosna i Hercegovina do sada zaista nosila veliki teret ove migrantske krize od 2017. godine, kada je migrantska kriza u našoj zemlji počela. Međutim, situacija danas je znatno bolja u odnosu na, recimo, prošlu godinu, kada je u prihvatnim centrima boravilo oko 6.000 migranata, sada je ta brojka oko 2.500 migranata. Ojačane su granice, izgrađene su prihvatni centri, jedan od prihvatnih centara Lipa sutra treba biti otvoren, međutim i dalje naša zemlja se suočava sa brojnim problemima kao što su nedostatak finansijskih i tehničkih sredstava i sami ne možemo rješavati migrantsku krizu poručili su domaćini ove konferencije. Učesnicima konferencije obratio se komesar Evropske unije Oliver Verhelji, a novinarima na konferenciji su se obratili ministar unutrašnjih poslova Slovenije i domaćini konferencije. Evo šta su kazali. Mi smo uradili ono što je bilo do nas. Ojačali smo naše kapacitete na istočnim granicama, pojačavamo kapacitete naših bezbjednosnih agencija. Povećali smo i kapacitete za smještaj izbjeglica i ponovno će to ponoviti. Bosna i Hercegovina je spremna pružiti svu humanitarnu pomoć onim ljudima koji su istinski mogu da dobiju status migranata. U ovom trenutku samo 2 kantona u Bosni i Hercegovini, mislim na Sarajevski i Unsko-Sanski kanton, podnose teret migracija, prisustva i kretanja migranata na jedan kontinuiran način. Imamo stav vlasti Republike Srpske da ne žele na svom prostoru rasporediti nijedan prihvatni centar. Niko u Evropskoj uniji ne želi da bude ikad, odnosno bilo gde, neka spavačka sova za migracije. Mi trebamo da se svi potrudimo da oni što zaista trebaju pomoć, oni begunci, djeca, žene, svi oni što bježe zbog rata, da se im ovaj azil dodjeljuje bilo gde, ali sve one što nisu opravdani zato da dobiju azil, one treba da vratimo. Ona treba da vratimo u njihove zemalje. Kada je riječ o migrantskoj krizi u Bosni i Hercegovini od 2017. kada je ona počela, nezakonit boravak je prijavljen 84.000 migranata. 94% njih je zatražilo azil, a samo 3% podnijelo je zahtjev za azil. Domaćini su kazali da ovaj globalni problem Bosne i Hercegovina kao zapravo nijedna zemlja ne može rješavati sama i potrebna je saradnja zemalja zapadnog Balkana. Kada je riječ o trenutnoj migrantskoj krizi na bjelorusko-poljskoj granici, ministar unutrašnjih poslova Slovenije smatra da će Poljska ovaj problem staviti pod kontrolu do proljeća. Više informacija svakako sa ove konferencije donosimo tokom dana. Hatka, hvala puno za ovo uključenje. U Vukovaru se danas obilježava dan sjećanja na žrtve Vukovara. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Đaferović sudjelovao je u koloni sjećanja ulicama Vukovara od Nacionalne memorijalne bolnice do memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata. Nakon toga će odati počast i položiti vijenac na spomen obilježje na memorijalnom groblju iz Domovinskog rata. Dan sjećanja obilježava se pod posebnim epidemiološkim mjerama koje je propisao Nacionalni stožer civilne zaštite. Vukovar je grad posebnog pijeteta i grad heroj. Želim da učešćem u koloni sjećanja na žrtve Vukovara iskažem i polaganjem cvijeća na memorijalnom groblju iskažem svoje poštovanje prema braniocima Vukovara i prema žrtvama velikosrpske agresije. Žrtve zaslužuju poštovanje, zaslužuju pravdu, a zločinci zaslužuju kaznu. Naravno da danas nisu svi odgovarali za ono što su učinili u Vukovaru i nikada ne treba odustati dok to ne bude dovedeno do samoga kraja. U Mostaru se održava 5. godišnja konferencija Pravosudnog foruma za Bosnu i Hercegovinu. Danas i sutra predstavnici Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, Visokog sudbenog i tužiteljskog vijeća i redovitih sudaca razgovarat će o harmonizaciji sudbene prakse u Bosni i Hercegovini. Više detalja donosi Martina Krišto-Antelj. Na 5. godišnjoj konferenciji Pravosudnog foruma sudjeluju svi predstavnici sudova iz Bosne i Hercegovine. Razgovarat će se o izjednačavanju sudske prakse u Bosni i Hercegovini, bit će predstavljeni izvještaji o pravu na dom i privatni obiteljski život, te pravu osobe da ne bude podvrgnuta mučenju i nečovječnom postupanju i kažnjavanju. Predsjednik Ustavnog suda Bosne i Hercegovine Mato Tadić je kazao kako je zaštita ovih prava posebice važna u vrijeme pandemije i migrantske krize. Što se ona dotiču kada je u pitanju član 8 i mjera koje pokreće pandemija COVID-19 i zadiranje u ljudska prava sa tog aspekta. Kada je u pitanju članak 3, on je posebno u zadnjih godina nekako u fokusu zbog velikih migracija i onda tu imamo dakle različita ponašanja prema migrantima i tako dalje i koja mogu zadirati u prava garantirana iz članka 2.3b Ustava i članka 3 Evropske konvencije. Mi u Bosni i Hercegovini u ovom dijelu kada je u pitanju ujednačavanje sudske prakse imamo problem jer nemamo Vrhovni sud Bosne i Hercegovine koji bi u biti radio, odnosno obavljao tu funkciju. Ja ću reći da je kod takvog stanja na koje mi ne možemo uticati, jeli, da je Vest TV preuzeo inicijativu, da je napravio suradnju između Vrhovnih sudova Federacije i Vrhovnog suda Republike Srpske, organizovao panele na kojima se ujednačava sudska praksa. Tijekom dvodnevne konferencije bit će predstavljena i baza sudske prakse. Imajući u vidu sve izazove pred domaćim sudovima, istaknuta je važnost izjednačavanja, odnosno harmonizacija sudske prakse u Bosni i Hercegovini i transparentnijeg i efikasnijeg upravljanja predmetima. Kazano je kako se samo na taj način osigurava pravna sigurnost svih građana Bosne i Hercegovine. Studio. Martina, hvala puno na javljanju. U svezi s odlukom o pokretanju postupka zaštite vitalnog nacionalnog interesa bošnjačkog naroda, Vijeće naroda Republike Srpske danas će razmatrati zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske. Podsjećamo, Narodna skupština Republike Srpske usvojila je 20. listopada zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske, te je propisani djelokrug, način rada i nadležnost tog tijela. Situacija na bjelorusko-poljskoj granici je mirna, ali i dalje napeta. Bjeloruske vlasti su počele odvoziti migrante iz pogranične zone u kojoj se nalaze od 8. studenog. Prema podacima Evropske unije, skoro 8.000 migranata proteklih dana je pokušalo iz Bjelorusije ući na teritoriji Unije. Nakon dramatičnih scena koje su viđene proteklih dana na granici Bjelorusije i Poljske, situacija je sada mirna. Migranti dobrovoljno napuštaju dio uz granicu, a bjeloruske vlasti ih odvoze u improvizovani prihvatni centar. Tokom dana dio migranata porijeklom iz Iraka biće direktnim letom vraćen u matičnu zemlju. Dio je to diplomatskih napora koje su proteklih dana poduzeli evropski zvaničnici sa liderima zemalja iz kojih migranti najviše dolaze. Jedna osoba je poginula, dvije se vode kao nestale u nevremenu koje je pogodilo zapad Kanade. U pokrajini Britanska Kolumbija proglašeno je vanredno stanje, a cestovni i željeznički saobraćaj je u prekidu. U pogođeno područje je upućena vojska koja pomaže lokalnom stanovništvu u evakuaciji. Više gradova u ovoj oblasti je u potpunosti odsječeno, a u pojedinim prodajnim centrima već nedostaje hrane. Nadležni tvrde da je nevrijeme direktna posljedica klimatskih promjena kojima je izložena Kanada. Ovo nije vrijeme za putovanja iz razonode. Naša cestovna infrastruktura je oštećena i moramo osigurati da se što prije cestovni saobraćaj vrati u funkciju. Pored sigurnosnih prijetnji, Afganistan se suočava i sa glađu, upozoravaju zvaničnici UN-a. Na sjednici Vijeća sigurnosti posvećenoj situaciji u toj zemlji istaknuto je da je više od 60% Afganistanaca na rubu gladi, a zima dodatno otežava situaciju. Problem je i nedostatak novca s obzirom na to da je samo u Sjedinjenim Američkim Državama zamrznuto gotovo 9 milijardi dolara koje pripadaju Centralnoj banci Afganistana. Zvaničnici UN-a pozivaju da se iznađe rješenje da se zemlja ne bi suočila sa humanitarnom katastrofom. Strahujemo i predviđamo da će 23 miliona Afganistanaca biti suočeno sa nedostatkom hrane. Situacija se dodatno pogoršava tokom zime, što Afganistan čini zemljom sa najvećom populacijom na svijetu koja se suočava sa rizikom od nedostatka hrane. Sudanske snage sigurnosti su ubile najmanje 15 te ranile više desetina demonstranata prilikom suzbijanja protesta protiv vojnog udara u toj zemlji. Demonstranti su se okupili u više gradova Sudana zahtijevajući da se vlast što prije prenese na civilne strukture. Jedan od zahtjeva demonstranata je i suđenje vođama puča izvedenog 15. oktobra. Jučerašnji dan je bio najkrvaviji od kako je vojska preuzela vlast. Međunarodna zajednica upozorava da bi situacija u Afganistanu mogla lahko eskalirati te se pretvoriti u građanski rat. U Kaknju je dan žalosti, a danas će biti i ukop dvoipogodišnje Džene Gadžun. Na području ove općine na svim javnim ustanovama zastave će biti ispuštene na pola koplja, a otkazane su i sve sportske, kulturne i zabavne manifestacije. Podsjetimo, djevojčica Džena Gadžun nakon postoperativnih komplikacija u privatnoj ordinaciji preminula je u nedjelju. Građani kantona Sarajevo svih dobnih skupina osim cijepljenja prvom i drugom dozom od danas će moći primiti i treću dozu cjepiva. Na raspolaganju je cjepivo proizvođača Moderna, ali kako smo se uvjerili na terenu moguće je primiti i druga cjepiva. Kako protiče cijepljenje, pitamo našeg reportera Srđana Krstića. Nalazimo se u Domu zdravlja Novi grad u Sarajevu i uvjerili smo se da vakcinacija protiče u najboljem redu. Naime, Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo poslalo je poziv svim građanima kantona Sarajevo starijim od 18 godina da od danas na svim vakcinalnim punktovima u kantonu Sarajevo, to jeste u svim domovima zdravlja, mogu da prime i treću dozu vakcine. Na raspolaganju je 5400 doza vakcine Moderna. Kako su javili iz ministarstva, osim tih doza postoji mogućnost da se građani vakcinišu i vakcinom Pfizer, kako smo mogli da se i uvjerimo. Pozvani su svi građani iznad 18 godina kojima je prošlo 6 i više mjeseci od prijema druge doze vakcina Moderna, Pfizer i AstraZeneca i 3 do 6 mjeseci od prijema druge doze za vakcine Sinopharm i Sinovac. Mi smo evo i zabilježili kako protiče to primanje vakcine i pitali smo kako se ljudi osjećaju nakon treće doze. Treća doza Pfizer. Pfizer zato što je i prva i druga doza bila Pfizer. Prošlo je 6 mjeseci. Struka je kazala da treba i treću. Uvažavam struku i to je to. Odlično. U kantonu Sarajevo je vakcinisano nešto više od 50% punoljetnog stanovništva, dok je na području Federacije Bosne i Hercegovine taj broj tek nešto veći od 20%. u našim narednim informativnim emisijama, to jeste u našem centralnom dnevniku, donijećemo sve informacije o vakcinaciji, o tome koje sve vakcine možete da primite kao treću dozu, kako to sve protiče, na kojim mjestima i u koje vrijeme, tako da budete uz nas. Toliko u ovom javljanju. Srđane, hvala puno na javljanju. Kad je riječ o koronavirusu u Bosni i Hercegovini, do ovog trenutka su objavljeni podaci za Republiku Srpsku i kanton Sarajevo. U Republici Srpskoj u posljednja 24 sata prijavljeno je 312 novozaraženih koronavirusom, a preminulo je 16 osoba. U kantonu Sarajevo je 126 novozaraženih, 2 osobe su preminule. Općine u Srednjobosanskom kantonu ovih dana provode izbore za mjesne zajednice. Izlaznost je mala, građani nezainteresirani, šefovi mjesnih zajednica rade volonterski. Koliko u takvim uvjetima mogu doprinijeti svojim sredinama? Do kraja godine sve općine u Srednjobosanskom kantonu trebale bi provesti izbore za mjesne zajednice. Neke su ih već provele, a građani Novog Travnika u kojem su nedavno provedeni kazali su nam kako nisu ni znali da se biraju novi savjeti i predsjednici mjesnih zajednica. Da se više angažuju, razumiješ, mnogo je problema vezano za zgrade, razumiješ. Sad da je bilo, ja ne znam, nisam ni bio ni upućen. Pa išao nas koja korisa. Nema opet ništa. Jo, ja se u to ne razumijem, ja da vam pravo kažem, to ne volim. Kao i svih posljeratnih godina, izlaznost građana je bila toliko mala da se postavlja pitanje smisla njihovog postojanja. Vrlo mala izlaznost, s obzirom da po mojim nekim pretpostavkama mjesna zajednica Kalinska broji 850, možda i više domaćinstva, to je moja pretpostavka, veoma mali broj izašao. Mislim da treba raditi na svijest ljudi o bitnosti mjesne zajednice. Pitali smo i predsjednike koliko mjesne zajednice bez ikakvih izvršnih ovlasti ili proračuna mogu poboljšati život u svojoj lokalnoj sredini. Mjesne zajednice mogu jako malo, ali u drugu ruku jako puno. Zašto? Mi smo tu na prvoj crti gdje razgovaramo s građanima svakodnevno. Građani nas zovu kad imaju probleme i građani sami nemaju mogućnosti pristup općini da iskažu svoje probleme. Građani su otprilike dosta skeptični, ali vraćam se opet, kroz inovativnost i rad, trudom i zalaganjem dokaziva se da se može i ono nemoguće. To nije ni malo jednostavno, jer predsjednici mjesnih zajednica je u biti sve se svodi na volonterski rad. Sve promjene u društvu, pa i one u lokalnoj zajednici, moguće su samo aktivnim uključivanjem svih. Ako su bilo kakvi problemi samo predmet posmatranja i čekanja da ih netko drugi riješi, onda oni ostaju trajni. Izložbom skulptura i minijatura Nedžada Ibrišimovića i izvedbom predstave Kuća bez vrata u Bosanskom kulturnom centru Sarajevo počeli su dani Nedžada Ibrišimovića. Ovom manifestacijom obilježava se 10. obljetnica od smrti jednog od najvećih bosansko-hercegovačkih književnika, slikara i publiciste. Izložbu čine Ibrišimovićevi crteži, skulpture, njegove knjige u raznim izdanjima, rukopisi i drugi predmeti koji posjetiteljima približavaju ono što je stvarao Nedžad Ibrišimović. Mislim da je ovo veoma značajno kako za Sarajevo, tako i za Tuzlu, odakle je krenulo sve ovo, tako i za Bosnu i Hercegovinu. Znači nam veoma kao porodici i vjerujem da nećemo se zadržavati samo u Sarajevu, nego i u drugim gradovima. U okviru manifestacije izvedena je i predstava Kuća bez vrata reditelja Gradimira Gojera, koja je nastala po motivima Ibrišimovićevih književnih dijela. U predstavi se koriste tekstovi Ibrišimovićeve proze, poezije, ali i tekstovi pjesnika Rumija i reditelja teksta Gradimira Gojera. Ovo je predstava koja je pripovjedačkog tipa i nešto što, po mom mišljenju, pripada Nedžadu Ibrišimoviću, zato što je Nedžad Ibrišimović bio vrstan pripovjedač, stvarao je vrsne priče, vrlo bajkovite, vrlo maštovite, priče koje su zapravo na neki način na granici između onoga što je svijet odraslih i svijet djece. Manifestacijom Dani Nedžada Ibrišimovića dva bosanska kulturna centra, Tuzla i Sarajevo, nastoje dati doprinos čuvanju od zaborava uspomene na Nedžada Ibrišimovića. Nedžad je naš klasik. Znači, klasik, vrhunski umjetnik, književnik, pisac i mi smo na taj način pokušali vratiti Nedžada ponovo u neki život, u javni diskurs. Kao jedan renesansni umjetnik, on je zapravo bio višestruko talentiran. Jedna od stvari koja je možda malo manje poznata uz njega je zapravo bio vrhunski skulptor. Dakle, i ovo što sad imamo ovdje večeras je zapravo su njegovi radovi koje je radio još davni 80-ti. U okviru manifestacije 27. novembra biće održano i književno veče posvećeno dijelu Nedžada Ibrišimovića, o kojem će govoriti njegovi savremenici. I toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak dana.